To ćemo svakako da čujemo, Zvonko, kroz razgovor sa njima, sa ovo troje predivnih mladih ljudi. Zaista imamo danas posebne goste i zaista smo ponosni što su to naši Mostarci, naša djeca i da su uspjeli tako ozbiljnu aplikaciju razviti. Predstavljamo znači Zvonka, evo da ne pogrešim, Zvonko Dujmović, pa Lana Trivić i Mihovil Boban. Dobro nam došli ujutro za sve. Kako je krenulo? Ko je bio inicijator? Evo, hoćeš ti, Lana. Može. Dobar dan, ja sam Lana Tikvić i ideju koju je pokrenuo je bio naš profesor Vladimir Šarović, koji nas je također povezao s učenicima sa bivšim učenicama ove škole, stare gimnazije, a to su logopetkinje Azra Veledar i Ivana Muslimović. I mi smo, eto, profesor nam je dao ideju i mi smo samo nastavili i razvijati tako dalje. Evo, već sam odgovorila kako to tako nešto ozbiljno, ne nešto komercijalno. Odlučili ste baš za logopedsku aplikaciju, za nešto što je pomoć u govoru. Kako ste podijelili uloge? Znači, ko će mi to reći? Znači, program, dizajn i... Znači, što se tiče podjele uloga, Zvonko je radio svoje programiranje aplikacije, Lana je radila dizajnove, dok sam ja tražio materijale, bio u kontaktu sa logopetkinjama. Je li bilo teško, je li bilo tehničkih poteškoća napraviti takvu aplikaciju? Kako ste to riješili? Kako ste riješili da to bude i zabava za djecu i ko će to da mi kaže, a da bude jedna i ozbiljna aplikacija, znači nešto što će da... Može. Pa tehnički aplikacija je u nekim trenucima bila zahtjevna, naravno, ali nije ništa bilo što nismo mogli riješiti, to jest prijeći bilo kakve probleme. Općenito aplikacija je osmišljena baš kao igra, pogotovo za najmlađe u našem društvu, zato što više i više naša djeca, to jest djeca općenito, su na mobitelima i po tom pitanju nešto da osmislimo što će njima zapravo biti zabavno, a to je jedna vrsta igre s nagradama, da imaju neku vrstu motivacije da bi tako i nastavio zapravo svoje put i napredak u tom samom logopedskoj, ajmo reći, avanturi. Evo, kad već govorimo o tome, ti ćeš nam i predstaviti ovdje, da vidimo, evo sad ćemo se pomjeriti, Zvonko će nam predstaviti kako izgleda ta aplikacija, kako se može koristiti, evo ti ćeš nam sve to reći. Može. Evo, uzmi mikrofon. Znači, što se tiče same aplikacije, imamo znači avanture i postignuća, danas ćemo se bazirati na avanturu, imamo 4 razine. Prva je oralna motorika, gdje imamo znači brojne vježbe za određene govorne organe i evo imamo primjerice vježbu sladoled gdje imamo opis i ilustraciju zapravo za tu vježbu, pa onda imamo i malu nagradu, kao što smo rekli, evo sad primjerice imamo ovi pucani balona kao jednu vrstu nagrade, naravno da ćemo još više, ali ovo je sad za sad prva. Možemo sad ovo malo i promotati. 30 sekundi, nešto čisto jedna mala sitna nagrada za najmlađe. Potom imamo drugu razinu. Druga razina je korekcija samoga glasa, gdje znači imamo one glasove koje su najveća poteškoća u našem društvu, a to su znači upravo primjerice S, C, Č, Ž i tako dalje, sa audio zapisom i kako zapravo trebamo postaviti usne, jezik, zube i tako dalje, da bismo pravilno proizveli glas. Onda imamo treću razinu gdje izaberemo zapravo pojedina slova koja želimo vježbati, znači, ali u obojku riječi. Primjerice imamo za C i poredano je u obojku, to jest u smislu da imamo znači taj glas s kojima imamo poteškoću na početku, u sredini i onda na kraju. I onda ćemo još na kraju imamo 4. razinu. 4. razina je znači isto po istom fazonu, samo što je to vježba rečenica, u biti gdje imamo znači brojne rečenice, gdje ujedno i vježbamo znači više tih glasova u jednoj rečenici i to bi otprilike za sad bilo to što imamo
eto kad neću dalje duljiti. Htjela bih te pitati da li ova aplikacija bilježi i napredak, da to mogu vidjeti roditelji ili... Jest. U obliku postignuća napravit ćemo znači određene, ajmo reći, postignuća i napredak kojima roditelji, logopedi, a isto tako i korisnici, općenito bilo djeca, bilo tko drugi, mogu zapravo vidjeti svoj napredak, ali eto sad, ali to je u biti još ona ideja koju ćemo još i razvijati u aplikaciji. Što je još ideja koju ćete razvijati, šta je vizija ove aplikacije, da li namjeravate na Google Play postaviti ili... Pa naravno to je i cilj aplikacija, ali evo još treba se razvijati i naravno kada što se tiče daljnjeg razvoja idemo se korak po korak i ne želimo se preforsirati, ipak još idemo i u školu i sve, pa imamo želju dalje i razvijati aplikaciju naravno. Evo Lana, samo kratko, šta je ono što vas čeka u Milanu, Side, je li tako? Da, kao nagrada smo dobili putovanje u Milano na IT konferenciju koja će se održati 19. i 25. Želim vam puno sreće, ekipa, hvala vam puno, bili ste super, želim vam puno uspjeha u daljnjem radu.